Pusti sa start sada prve skupine da vidimo i Vašković ovdje staza 3, Žini staza 2, Batisti 4 i Vašković prvi 6. Lea Bubalo čeka svoj red u skoku s motkom, ovdje je 4 trkača, staza 1, 2, 4 i 5 i čini se ovdje u žutom dresu Šmak. I sada da vidimo uspješno, sva četvorica su ovdje, borba za ulazak u finale i staza 4, jako...